Ružičasti kakadu je endemska vrsta u Australiji. Srednje veličine te se ističu po svom prepoznatljivom ružičastom perju. Nalaze se širom kontinenta, uključujući pustinjska područja, poljoprivredna područja, pa čak i urbanizirane sredine. Hrane se sjemenkama trava, voćem, cvjetovima i pupoljcima. U nedostatku osnovne hrane mogu jesti korijenje, bobice i insekte. Društvene su ptice koje često formiraju velike jata, posebno tijekom hranjenja. Iako su divlja populacija često oprezne prema ljudima, u nekim urbanim područjima postaju prilično prilagodljive na prisutnost ljudi. Sezona parenja obično započinje u ranom ljetu. Koriste šupljine u drveću za gnježđenje. Ženke obično polažu 2 do 5 jaja, a oba roditelja sudjeluju u hranjenju mladunaca. Iako se čini da su brojni i prilagodljivi, ipak su suočeni prijetnjama poput gubitka staništa, lova i uništavanja gnjezda. Popularni i kao kućni ljubimci i kao ptice u divljini zbog svoje ljepote, društvenosti i prilagodljivosti. Međutim, kao i kod svih egzotičnih ptica, važno je istražiti i razumjeti potrebe ove vrste prije nego što se odlučite za njihovo držanje. Također je važno podržavati napore očuvanja njihovih divljih populacija kako bi se osigurala dugoročna budućnost ove predivne vrste. Za više informacija posjetite web stranicu papago-park.com. Hvala na pozornosti.